kraj treće knjižnice na Otvorenom u Šibeniku. Ova se naziva Salto Mortale i posvećena je velikoj Vesni Parun. Idemo u susret 100. godišnjici njenog rođenja iduće godine u travnju. Tako je ova knjižnica izrađena od 100 dijelova drveta recikliranog i zanimljivo je zapravo da jedan od ovih dijelova jest i parket iz sportske dvorane Valdekina koje je košarku igrao još i Dražen Petrović. I ova knjižnica, poput prethodne dvije, funkcionira na način razmjene. Jednu knjigu doneseš, drugu uzmeš, tu isto možeš i ne moraš vratiti. I za projekta stoje Radio Šibenik, Grad Šibenik i kulturno odluka fotopojeta. Deci! Zadračili su! Čeo, to je ona krpa za otvaranje. Grad Šibenik je naravno odmah na prvu pozitivno reagirao na poziv Kulturne udruge Fotopoetika i Radio Šibenika. Želimo biti partneri u širenju i jačanju kulture. Prva nije ni zadnja, ova je nastala od ovih recikliranih. Da kažem što oni nisu rekli, nisam ih slušao. Dakle, kako si došao baš na ideju da bude ovako ovog lika? Ne znam, nekako Salto Mortale, to je u principu prevod Salto, nešto mora biti u drugoj, tako.